U Zvorniku je počela ekološka akcija April mjesec čistoće. Čast da otvori ovogodišnju akciju i podignu svijest sugrađana o zaštiti životne sredine pripala je mališanima iz dječjeg vrtića Naša radost, koji su uređivali dio izletišta na Đurđev gradu. Mališani su uz pomoć svojih vaspitača i direktora zasadili 30 novih sadnica jasena i javora i uljepšali dvorište crkve Svete Petke Trnove i jedno od omiljenih izletišta Zvorničana i dali svoj doprinos proljećnom uređenju grada. Raduju se, vole pogotovo u prirodu da dođu. Juče smo imali predavanje ispred komunalne policije. Oni su nam držali predavanje o čistoći, o zdravlju, o zdravom životu. Tako da smo mi danas došli ovdje. Osim sadnje, najmlađi Zvorničani lijepi sunčan dan su iskoristili za igru i druženje u prelijepom ambijentu Đurđev grada. Danas ćemo ovdje zasaditi drveće da ulepšamo prirodu. Mi smo planirali da posadimo drveće ovdje. Pa onda kad nam porasti drveće veliko, pored njega možemo da radimo što želimo. Bravo. Kad smo sadili? Bravo. Da bude lepša priroda i da druga deca mogu da dođu. Ja bih voljela da ovdje ostanemo ceo dan i voljela bih da opet dođemo. Mališani su dali pravi primjer svojim sugrađanima o značaju zaštite životne sredine, a i sami naučili koliko je važno njeno očuvanje, što je i bio cilj tradicionalnog druženja. Mi smo danas ovdje da damo svoj doprinos ekološkom danu, odnosno aprilu mjesecu čistoće, na taj način što će djeca, vaspitači ovdje na Đurđev gradu posaditi određen broj sadnica, jasena, javora. Na taj način mi ćemo uticati da djeci svijest podignemo na jedan nivo i da oni budu dobri građani koji će poštovati prirodu. U okviru velikog proljećnog čišćenja i uređenja Zvornika predviđeno je uređenje javnih zelenih površina, čišćenje obale rijeke Drine, uklanjanje dotrajalih i sadnja novih sadnica, drveća i cvijeća, uređenje igrališta, a nove sadržaje dobit će i gradsko šetalište.